Nalazimo se ispred zgrade Međimurske županije u Čakovcu. Javnost je danas iznenadila pa neke šokirala vijest o uhićenju međimurskog župana Matije Posavca, a govori se i o skidanju imuniteta saborskom zastupniku i bivšem gradonačelniku Čakovca Stjepanu Kovaču, članu SDP-a. Kovača se dovodi u vezu s povezivanjem s policijskim djelatnikom oko prijetnji koje je navodno dobivao kao gradonačelnik prije lokalnih izbora, o čemu je javno govorio na jednoj konferenciji za novinare. A o Matiji Posavcu se govori o primanju mita, no za sad nema niti jedne službene informacije. Iz Međimurske županije su samo kratko rekli da nisu primili nikakvu službenu informaciju o navodima iz medija da je župan Međimurske županije Matije Posavec priveden od strane USKOK-a. Županijske službe redovno funkcioniraju, a u slučaju bilo kakvih službenih informacija pravovremeno ćemo vas obavijestiti, rekao je zamjenik župana Josip Grivec. Građani s kojima smo razgovarali ovdje u Čakovcu iznenađeni su uhićenjima. Oko župana Posavca se dosad nisu vezale afere. Podsjetimo, on je bio član HNS-a, izašao je iz stranke i osnovao nezavisnu listu. Ne zna se o čemu se radi, ali više informacija bit će poznato nešto kasnije. Navodno je bio obavljen pretres stana ili kuće. Cijelom akcijom rukovodi USKOK, a danas u poslijepodnevnim satima trebalo bi se sastati saborsko povjerenstvo koje će odlučiti o skidanju imuniteta Stjepanu Kovaču. U dosadašnjim situacijama obično se imunitet bez problema ukidao, tako da se to očekuje i u ovom slučaju.